onemogućili ono što se događalo posljednjih dana, sve do trenutka kad dođe do nekog suglasja u koaliciji i vladajućoj stranci. Samo da se vratim, zaboravio sam jednu stvar, to sam malo previdio, nisam to znao. Vidim da je u Slavonskom Brodu ovaj koji dobiva podršku iz Moskve ponovno pozvao DORH da utamniči ministra obrane. Dakle, ja ljubazno molim DORH da ne sluša političko huškanje na aktivnost jedne neovisne pravosudne institucije koju protivno svim načelima i ove vlasti čini ovaj gospodin koji ima podršku iz Moskve da će blokirati članstvo Finske i Švedske u NATO, jer je to nečuveno, tako nešto još nije viđeno. Dakle, ja se ne sjećam da je bilo koji dužnosnik tako glasno i jasno prozivao DORH, to sada kažem gospođi Hrvoj Šipek, s kojom sam se čuo danas i rekao sam da je to nedopustivo da se tako nešto radi. Mislim da je to sramota, da jedan čovjek koji je dobio povjerenje birača huška DORH da utamniči ministra obrane. Nije bilo koji dužnosnik kao predsjednik Republike. To je onaj koji ima potporu Moskve i ruskih medija, kao što ste rekli. Prema tome, to je nedopustivo.